Posljednji dan za prijavu poreza na dohodak u 2011. Evo što smo danas zabilježili u Splitskoj poreznoj upravi. U područnom je uredu Split do 29. veljače zaprimljeno do 7 sati 59.179 prijava poreza na dohodak. Od toga je najveći broj zaprimljenih prijava u ispostavi Split i to 15.553, dok je primjerice u ispostavi Sinj pristiglo 11.971 prijava. Porezna uprava u svojim ispostavama područnog ureda Split organizirala nešto duži rad na zadnji dan za primanja godišnjih prijava poreza na dohodak za prethodnu godinu. Tako će ured za građane biti otvoren do 19 sati. Evo što smo zabilježili posljednjeg dana prijave godišnjih prijava poreza na dohodak za prethodnu godinu. Ali još prije 15 dana. Pa s obzirom da je to jedini honorar, vjerojatno će ono što tamo piše biti vraćeno. Prijavanja? Pa, dobro. Jednostavno, mislim da mi nije potreba. Nisam, nemam pravo.